Pa mislim da se svi slažemo i da je jedinstven stav i oporbe i pozicije, i to mi je drago, vezano za stanje u Ukrajini i za pomoć ukrajinskom narodu. Mogli ste to vidjeti i u trenucima rasprave u Hrvatskom saboru vezano za deklaraciju. Podržavamo apsolutno svaku pomoć Ukrajini. Ali mislim da sve drugo bi bilo iznenađenje. Mislim da je to potpuno normalan stav. Može li ova situacija koju imamo u našem bliskom susjedstvu na neki način utjecati na nas, obzirom da se Srbija i dalje nisu opredijelili točno za koju se stranu? Kakav je stav? Ono što se sada događa u Ukrajini i nije toliko daleko od Hrvatske. I naravno da će se na određen način odraziti i u Hrvatskoj i po pitanju ekonomije, po pitanju različitih sfera, ali što se tiče Srbije, ne mogu oni toliko dugo sjediti na dvije stolice. Oni će se u jednom trenutku morati odlučiti, a ja pozivam i Srbiju i sve one koji se do sad nisu odlučili da stanu na ispravnu stranu. Na ispravnu stranu ne samo povijesti, na ispravnu stranu morala i društva. A to je ukrajinski narod. Ostaje još nešto što je MOST predložio na ovom sastanku, da se nije možda uvažilo ili se stvarno bili ujedinjeni na sastanku? Što se tiče situacije u Ukrajini, tu smo svi jedinstveni. Jedino što sam ja iskreno naglasio predsjedniku Vlade da u ovako kriznim vremenima u Vladi ne mogu sjediti ljudi koji su na bilo kakav način inkriminirani zbog sigurnosti, zbog nacionalnih interesa, zbog energetske sigurnosti. I da bi bio licemjer da to govorim van, a da to ne kažem i njima. To je moj stav i mislim da bi ovo njima trebao biti poziv, a ne alibi, da se od toga suzdrže. Ovo bi im trebao biti poziv za rekonstrukciju Vlade, jer u pitanju je naša nacionalna sigurnost i to nije floskula. Oni se s tim trebaju pozabaviti i u tome trebaju biti ozbiljni. Ne može ovakva kriza na globalnoj razini nekome biti alibi da ne radi ništa. Što bi odgovorio? Nije odgovorio. To? Dakle, nije bilo nikakvih nesuglasica. Što se tiče Ukrajine, ono što sam mogao vidjeti, tu smo jedinstveni. Ja ću opet ponoviti stav MOST-a, otkad je krenulo da smo mi za apsolutno svaku pomoć Ukrajini. Hvala vam. Hvala.